Мой народ собори о за Хорватску, цели живот є саня оню. Да имамо сретан и богат дом, да будемо свой на свой. Domovina je ovdje ujedinjena, ne samo po ljudima, po dočasnicima iz različitih krajeva, nego i iz povijesnog gledišta. Zato što danas ovdje, kao što već rekao na početku, mislog slavlja s posebnom radošću i poštovanjem dočekujemo i zajedno s vama molimo vi koji nam dolazite iz Đurmanca, na čijem području se nalaze mnoge jame, gdje su mnogi stradali, neke od tih kosti su iskopane i dostojanstveno pokopane, ali to je tek koliko mi je poznato desetina. Dakle, upravo u vama pregledamo one ljude koji živite na tim prostorima i vjerujem za nje molite. Stoga je dostojno i pravedno da ste danas ovdje zajedno s nama, ovdje u središtu Hrvatske, ujedinjeni u molitvi kod svetog Josipa i sve te naše pokojne koji su stradali. Ne želimo biti ovdje suci propitivati, nego jednostavno kršćanski za njih moliti, objedinjujemo. Kao i sve domoljube koji su poginuli na oltaru domovine od kad jest naših naroda. Onda su danas zajedno s nama ovdje predstavnici, reći ću to tako, branitelja. Tako nam je lijepo fra Vladimir govorio i prisjetio se tih dana ponosa i slave koji boravi ovdje u Karlovcu, koji je sam tako puno stradao. Pa evo, želimo sada blagosloviti zastavu jedne braniteljske udruge Čuvari domovine koji imaju u središtu lik Svetog Josipa, glavnog zaštitnika Hrvatske. Dostojno je i pravedno da upravo ovdje, u nacionalnom svetištu Svetog Josipa, ta zastava koja je u središtu nosi lik našeg glavnog zaštitnika Hrvatske već 329 godina, bude upravo ovdje blagoslovljena. A onda će nam doći i mladost našeg vremena, u čije ruke našu budućnost stavljamo. Nakratko, ustanimo i sudjelujemo u ovom pogledu blagoslova. Blagoslovljen si, Bože, stvoritelju svemira. Ti si načinio svako dobro i zemlju si predao čovjeku da je obrađuje. Daj da se uvijek sa zahvaljivanjem služimo tvojim stvorenjima i s poštovanjem se prisjećamo i služimo našoj domovini, za koju je toliko krvi prolivena. Daj da se uvijek prisjećujemo, kao što je Isus Krist za nas na križu bio razapet, da su i mnogi naši pradjedovi za Krist slavni, Krist sveti i slobodu slavni išli u smrt, da bismo mi danas mogli živjeti. Želimo i mi živjeti u toj ljubavi Isusa Krista i naših pravitelja, koji s tobom živi i hranje u vijeke vijekova. Amen. Pomolimo se. Gospodine, neka ženeti blagoslov, utvrđuj tvoje vjernike, osobite članove udruge koji će se okupljati pod tvojim stijegom, Čuvara domovine, ne dopusti da nikada zastane od tvoje volje i od ljubavi prema domovine, kako si uvijek obasno svojim dobročinstvima, tako obasni mi i ovaj stijeg koji ga sada blagoslovljamo po Kristu i Gospodinu našem. Možete ponovno sjeti.